Forex Sensei. Znači ovo je bilo medvjeđe tijelo, ovo je bikovsko tijelo. I kad bikovsko tijelo premaši preko 50%, a šta znači premaši? Da je close price završio iznad ovdje. Znači close price iznad 50% medvjeđe svijeće. Tada dobijamo nešto što se zove pursing pattern. Pursing pattern. I tada nam je to signal da će se dogoditi što? U-turn. U-turn. Znači, cijena je išla doli. I mi ljudi koji ne znaju čitati, traderi, grafikon, misle da će i dalje doli. Ide dalje, doli. Međutim, cijena je došla do supporta. Imamo jako tijelo, medvjeđe tijelo, jako tijelo. Forca, snaga, medvjedi idu doli. Međutim, sljedeći oblik svijeće je bikovska svijeća, gdje je premašilo 50% ovog tijela prethodne medvjeđe svijeće. Kakav signal dobijaš? Neš ti medo više do. Njet, gotovo. Aleluja. Događa se što? Preokret. I bikonje preuzimaju snagu, forcu. Dobijaš signal. Pa samim ovim ti je psihologija šta rekla? Pa medvjedi su izgubili 50% ostvarenog teritorija u zadnjoj svijeći. Izgubili su. Znači, čim su izgubili teritorij, šta su radili bikovi? Tjeraju ih nazad. Nazad ih tjeraju. I čim ih tjeraju nazad, automatizmom dobijaš što? Signal odluka. Bikovi su tada pomalo počinju uzimati prevlast. Ali opet je jako bitno, napominjem, ne kao pojedinačni element. Pursing pattern idem u buy. Ne. Tu ćemo još naučiti određene elemente. Ali je ovo jedan od ona dva minimalno optimalna razloga. Forex Sensei.